a koje bi trebale biti gotove do travnja ove godine. Od ponedjeljka je u funkciji parkiralište kod stanice za tehnički pregled, čime se građanima nadomjestilo oduzeta mjesta iza spomendoma kada se početkom godine uveo sustav naplate. Investicija je grad stajala 60.000 kuna. Bitno je za istaknuti da smo na tom prostoru označili 102 parkirna mjesta, 3 parkirna mjesta za invalidne ili slabije pokretne osobe, te je uređen plato, znači koji je samo navezen i uređen za parkiranje još 30 automobila ili znači većih motornih vozila. Nabavljene su i nova 72 zelena otoka, pa će ih u Pazinu i na Pazinštini biti ukupno 102. Brojci valja još pridodati 90 kontejnera za papir i 10 kontejnera za tekstil, čime su zadovoljene sve zakonske norme. Zajedno sa komunalnim poduzećem putem Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, gdje je omjer financiranja 60-40, nabavio dodatne kante i komplete kante za selekcionirano prikupljanje otpada, da smo nabavili 72 zelena otoka i 500 kompleta kanti za odvojeno prikupljanje otpada u domaćinstvima. Do kraja tjedna bit će dovršeni radovi na rekonstrukciji ceste Katun-Trviški-Trvište-Stari Pazin. Radovi su vrijedni 2 milijuna kuna. Paralelno je izgrađen sustav oborinski, sanitarne kanalizacije te vodovodna mreža. Gradi se i kanalizacija za Grdoselo, Šajkoviće-Tončiće te Cesare-Bašiće. Prva je u dužini od 2593 metra, jednu crpnu stanicu i 50 metara tlačnog voda, a druga, Cesari Bašići, je gravitacijski kolektor u dužini od 1415 metara. Ovogodišnji strateški projekti su provođenje programa selektivnog prikupljanja otpada i energetske učinkovitosti, dogradnja dječjeg vrtića Olga Ban, razvoj gospodarskih zona, proširenje groblja, uređenje Trga slobode i Parka narodnog ustanka, te nastavak rada na realizaciji Inspirit Fantasy Parka. U tijeku je izrada i dopuna urbanističkog plana grada Pazina radi usklađenja sa zakonom i s interesima građana za širenje poslovne zone Ciburi 2. Do 6. ožujka otvorena javna rasprava, da je javni uvid za oba dva prostorna plana u holu spomen doma, da je moguće dati primjedbe do 6. ožujka i to u razdoblju od 8 do 20 sati. Proračun u malom građani će dobiti na kućni prag, a istog mogu pogledati i na internet stranici pazin.proracun.hr.